informaciju oko toga da ćete zajedno sa platformom Možemo krenuti u obnovu koalicije. Kada će biti taj sastanak? Dakle, ono što se trenutno radi, i to je danas, to nije tajna, je razgovor o sporazumu za grad Zagreb. Danas je prvi krug razgovora. Ja se nadam da će to biti brzo gotovo, jer po onome što su mi rekli kolege iz gradske organizacije, stavovi su prilično blizu i sad se prije svega koncentriraju na to što je potrebno napraviti u godinama koje su pred nama, da grad Zagreb postane bolje mjesto za život, da grad Zagreb postane bolji grad za njegove stanovnike. Kada će biti taj sastanak? A sad sam vam rekao, danas. Razmišljate o nekim zajedničkim istupima na idućim izborima parlamentarnim? U ovom trenutku idemo korak po korak. Prvo je definirati suradnju u gradu Zagrebu na boljitak građana ovoga grada, a onda ćemo razgovarati i o tome kako ćemo se prije svega postaviti u Hrvatskom saboru u razdoblju koje je pred nama, jer brojne su inicijative koje u 2023. moramo pokrenuti. Mi moramo već u siječnju ići prema vladi vrlo oštro, sa vrlo konkretnim mjerama, zato što, kao što sam već rekao, mjere borbe protiv inflacije završavaju 31. ožujka. Vlada nije predvidjela sredstva za razdoblje nakon toga. Moramo zajedno raditi na tome kako da vladu poguramo da radi, jer bez obzira kada će izbori biti, građani do njih moraju živjeti. Druga stvar na kojoj moramo zajednički raditi je ono curenje informacija s kojima se hrvatska javnost susrela prošli tjedan, gdje se pokazalo da firme za naplatu dugova informacije o ljudima koje maltretiraju ne čuvaju na adekvatan način. Podaci za, čini mi se, 77.000 hrvatskih građana su postali javni. S jedne strane maltretiraju ljude na poslu, maltretiraju ljude u svakodnevnom životu, a onda dopuste da njihovi osobni podaci, koji bi trebali biti izuzetno dobro čuvani, iscure u javnost i da s njima svatko ko je došao do te fajle može raditi što god hoće. Vrijeme je da se ta industrija regulira, vrijeme je da se ograniči tko može, a tko ne može sudjelovati u naplati dugova, ali prije svega vrijeme je da se postave jasna pravila što takve firme mogu, a što ne mogu raditi i onda da one koji se ta pravila krše debelo kazni, opali po džepu, jer je to jedino što takvi likovi razumiju. Otvorila se još jedna tema vezana uz oružane snage, dakle